Saborske zastupnici otišli su na godišnje odmore, ali bez zakona o obnovi nakon potresa, čiji se konačni prijedlog očekuje u rujnu. Na sam zakon stiglo je niz primjedbi i prijedloga oporbe koja se nada da će ih vlada uvažiti. Nezavisni zastupnik u Gradskoj Zagrebačkoj skupštini Renato Petek kolegama iz oporbe s kojima dijeli gradske klupe zamjera nedosljednost, jer su samo prije par mjeseci organizirali prosvjede, što se saziv prošli sabora raspustio, a također nije bilo zakona. Renato Petek naš je današnji gost. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Kada govorimo o tom političkom licemjerju, jeste li zapravo mislili na svoje kolege, prije svega okupljene oko platforme Možemo, jer znamo da su oni prije nekoliko mjeseci, zapravo prilično nedavno, organizirali prosvjede, jer kažemo da se ne prošli saziv sabora raspustio, a također nije bio donijet zakon. Pa moja kritika se odnosila na sve zastupnike, dakle 151 zastupnicu i zastupnika Hrvatskog sabora. No, budemo iskreni, recimo da zapravo tempo diktira i termine za sjednice Hrvatskog sabora određuje predsjednik, gospodin Jandroković. No, u ovom kontekstu definitivno kritika ide i na oporbu, jer svi koji su ušli u Hrvatski sabor su predizborno govorili koja su njihove rješenja za ovaj zakon i apsolutno svi, od premijera Plenkovića, gospodina Jandrokovića i sve ostale aktere, svi su govorili da će se založiti kako bi se zakon trebao hitno donijeti. Čak i da se išlo u dva čitanja kao što se sada ide, to drugo čitanje se moglo organizirati ovaj tjedan, dakle sada od ponedjeljka, ili se moglo organizirati najkasnije iza Velike Gospe, odnosno iza ovih praznika i blagdana koji nam slijede. Dakle, ono što je bilo potrebno, potrebno je ljudima koji su stradali u potresu dati jedan zakonski okvir, jedan pravni okvir, da znaju na što mogu računati, da znaju ukoliko sami krenu u obnovu, da li će im to biti refundirano ili ne. Svakodnevno se susrećem, a i vidimo u medijima, brojne iskaze ljudi koji žive ili u garažama ili u nekom privremenom smještaju, koji nemaju pitku vodu, koji nemaju toplu vodu i ti problemi će očito ostati. Nažalost, ući ćemo u jesen, tek će tada zakon biti donesen, a bojim se da je sve oko tog zakona već rečeno. Pa stoga mi je nejasno i smatram da nema opravdanja zašto zakon već nije donesen, jer su svi akteri u politici rekli što misle o njemu, a također i struka. Dobro, on ima priliku se poboljšati u odnosu na onaj prijašnji zakon koji još potiče iz kabineta gospodina Štromara, se već sada popravio, to kažu i stručnjaci. Ovdje su se negdje lomila koplja i oko tog stupnja solidarnosti, oko modela financiranja i možda još važnije na koji način doći do tog novca s obzirom kad se uzmu razmjeri šteta. Dakle, krenemo redom, ovaj model 60% da financira država, 20% lokalna samouprava i 20% privatni vlasnici za nekakav početak, jer je to neki dobar temelj, barem što se tiče, kažem, tih omjera. Da, ja sam uvjeren da će to tako i ostati, da će eventualno doći do nekih manjih korekcija. I sami ste rekli možda oko imovinskog cenzusa, odnosno to oko te solidarnosti oko koje se neko vrijeme sada već lome koplja. Ja se slažem da kao što je i Grad Zagreb pomagao u slučaju potresa, u slučaju nekakvih elementarnih nepogoda u drugim krajevima Hrvatske, kao što je Hrvatska pomagala evo prije 6 mjeseci sa 1 milijardu eura Albaniji koju je zadesio potres, na taj način je pošteno i fair i korektno da i država, a i Evropska unija će vjerujem pomoći Zagrebu da se oporavi od potresa. Taj omjer koji je vlada napravila je zapravo neki korigirani omjer i sami ste rekli ovo nije sad prvi prijedlog zakona. Mi smo imali jedan prvi inicijalni prijedlog od tadašnjeg ministra Štromara, pa je došlo do njegove korekcije, pa je došlo do dakle, mogućnosti da bilo tko u javnoj raspravi također da svoj prijedlog. Pojedine stranke su organizirale skupove gdje su govorile i sa svojim stručnjacima što bi trebalo učiniti, a i premijer Plenković je također održao jedan skup na fakultetu gdje je okupio svu struku i vjerujem da smo došli do nekog rješenja. I ono što je nekako meni najbolnije trenutno, što ljudi čak koji su se nadali da će od tog novog saziva dobiti jednu urgentnost, nažalost su sada opet ostali razočarani jer su zastupnici otišli na godišnji odmor dulji od mjesec dana, a zakona kao takvog nema.
Nema zakona, ali pitanje je hoće li biti novaca. Dakle, ono što je bila jedna od tih glasnih zamjerki je otkuda tih 11 milijardi eura što je procijenjena šteta. Država, dakle, sudjeluje u tih 60, pa se to preračunajući u kune penje na nekakvih 50 milijardi kuna. A naravno, posebno je težak izazov za Zagreb, koji je onako već prezadužen. Kako će on namaknuti tih 20%? To je svakako veliki izazov i najkompleksniji dio je naravno osigurati financijska sredstva. No sada je vlada to postavila na način da smo se djelomično već i zadužili, koliko sam razumio od ministra Horvata i ostalih ministara na čije se resore sad ova obnova odnosi. A također očekujemo i određena sredstva iz fondova solidarnosti, a ukoliko će biti potrebno, još će i država sama izdvajati, kao što je već do sada izdvojila više od 140 milijuna kuna u ovoj godini. Ono što se tiče grada Zagreba, tih 20% će biti ogroman izazov s obzirom na praznu gradsku blagajnu, s obzirom na to da je grad već prije evo, 2 tjedna podigrao jedan kredit od 350 milijuna kako bi se sanirale one škole i oni obrazovni kulturni objekti koji se mogu sanirati u jednom kraćem vremenskom periodu. Tako da grad neće očito imati izbora ili će morati surađivati s vladom i pronaći unutar tog okvira neka sredstva ili će se morati ponovno dodatno zadužiti. No u ovom slučaju vjerujem da ćemo svi zajedno prionuti poslu kako bi pronašli najbolje rješenje, jer građanima je ta pomoć potrebna. Ono što stoji definitivno, a to je zbog čega sam i govorio da se kasni s potresom, što će dakle do samog donošenja će proći 5 mjeseci. Građani će u međuvremenu sada, možemo vidjeti u gradu, a i u ovim dijelovima u blizini epicentra, sami obnavljati nešto svoje domove, posebice iznutra. A onda kada dođe ona obnova konstrukcije statike, nisam siguran kako će to funkcionirati i bojim se da će zakone najviše štekati baš u centru grada, zbog toga što je potrebna suglasnost suvlasnika, većine suvlasnika u nekoj zgradi kako bi se išlo s obnovom i da će oni prihvatiti, dakle, platiti i sami tih 20%. Ono što je najveći problem, bit će problem visokih cijena. Vidjeli smo primjer obnove fasade u gradu Zagrebu, koji je djelomično propao i zbog toga što su se javljali mali broj firmi, jer mi veliki broj takvih firmi nemamo, koji mogu obnavljati kulturne objekte, objekte pod zaštitom, koji se obnavljaju ipak na jedan poseban drugačiji način, gdje se i tijela koja, dakle, prate tu obnovu ne smatraju običnim nadležnim tijelima, tako da će biti prilično kompleksna i izazovna cijela situacija i trajat će očito puno, puno godina pred nama. Trajat će dugo, međutim, kada ste se dotaknuli ovih cijena, mislim da u zakonu postoji ipak neki gornji limit koji je određen za sve one koji će sudjelovati u toj obnovi, a drugi problem koji ste vi otvorili je pitanje tko će se od tih tvrtki raditi to. Znamo kako je situacija i u građevinskom sektoru i naravno uvijek je problem tih nekakvih mogućih netransparentnih postupanja, poslovanja, dogovora ispod stola, pogotovo kada je u pitanju grad Zagreb. Kolika je to objektivna opasnost da se zapravo na neki način tu nekome pogoduje? Ono što će biti izuzetno bitno da sve bude transparentno, no s obzirom da je veliki interes javnosti i fokus i medija i zastupnika u gradu i zastupnika u Saboru na tome, vjerujem da će se ta transparentnost posebno pratiti. Ono što će biti naravno važno, vidjet ćemo hoće li biti ugrađen taj imovinski cenzus i hoćemo li onda imati prilike vidjeti na koji način se on poštuje. Da li će netko tko ima 2-3 stana u centru grada, a iznajmljuje ih na primjer, na neki drugi način sada eventualnom promjenom vlasništva u sljedećih mjesec dana doći u priliku da sanira sve svoje stanove i na koji način će se to sve skupa pratiti, će biti iznimnog značaja. Jer kažem, mnogi građani Hrvatske, vjerujem se, slažu da u ovom trenutku treba pomoći ljudima vezano za statiku zgrada, dakle ne njihov interijer u njihovim prostorima, a s druge strane ta transparentnost će biti bitna kako bi zapravo sve išlo glatko. Ono što ste sami rekli, a to sam dotakao, imamo problem u tom građevinskom sektoru, jer mi naime nećemo imati puno tvrtki, puno firmi koje su kompetentne izvoditi takve ipak kompleksne radove na konstrukcijama zgrada.
posebno starijih zgrada u centru grada i to će biti prilično izazovno i za vladu da ipak osigura određena, da postigne određene limite, no time će ipak diktirati sama vlada cijene, kako će one funkcionirati, pa će onda u skladu sa tim i privatni vlasnici vidjeti koliko iznosi tih 20%. I tu postoji određena opasnost u tome da privatni vlasnici, na primjer suvlasnici u nekoj zgradi, ipak odustanu od tog načina obnove i tu se bojim da će biti najviše problema u sljedećem periodu. Drugi problem koji se također otvara nakon ovih nekih prijedloga da ne bi trebali neki građani iz Petrinje, Gospića, da sad ne znam, ne nabrajam sva mjesta u Hrvatskoj, sudjelovati, to je ova situacija sa tom solidarnošću u obnovi, da je problem ljudi koji možda nemaju novaca ili ono što također bilo u javnosti dosta otvoreno kao pitanje i na one prvi tekstovi koji su izlazili u komentarima na zakon da u središtu Zagreba žive samo bogataši, pa što bi se onda njima obnavljali ti stanovi. Znamo da to nije točno. Međutim, postoji tu nekakav interes da se zapravo tim siromašnim ljudima koji žive u stanovima u centru grada na neki način se pokuša ih uvjetno rečeno natjerati na prodaju tih nekretnina po vrlo povoljnim cijenama. Pa vjerujem da će tu biti prilike i već sada smo imali prilike slušati o nekim situacijama koje su se odvijale u centru grada, da su se pojavili određene tvrtke, određeni privatnici koji su nudili niske cijene i željeli su otkupiti te stanove. Stoga sam cijelo vrijeme naglašavao, još uvijek naglašavam da mi je žao zbog toga što zakon nije donesen, jer u trenutku izglasavanja zakona moći će se raditi na podzakonskim aktima koji će onda definitivno regulirati koji će biti potrebni uvjeti da dokumentacija da bi netko stekao mogućnost zapravo participirati i dobiti ova sredstva o kojima govorimo. Svakako će biti važno pratiti tu situaciju zbog toga što trebamo zaštititi ne samo siromašne građane kojih ima također u centru grada, već sam stupio u kontakt sa jednom grupom koja je očito također brojna, a to su zaštićeni najmodavci kojima je zakon, dakle koji je izglasao Sabor, dao za pravo da steknu svoju imovinu otprilike za 3 godine od danas. No oni se nalaze sada u jednom vremenskom periodu gdje još uvijek je faktički stari vlasnik onaj koji upravlja s njihovom imovinom, a oni su zaštićeni unutra kao najmodavci i tek će doći u priliku steći pravo nad tom nekretninom. Tu će biti važno vidjeti hoće li eventualno vlada pokušati i nadam se riješiti ovakav problem, jer se navodno radi o više stotina stanova, odnosno objekata u širem centru Zagreba. Da, jako puno zapravo se problema otvara s ovom obnovom, no to nije naravno jedini problem u gradu. Svjedočili smo prošlog vikenda i obilnim kišama koje su uzrokovale onda poplave. Milan Bandić kaže da on ne može popiti toliku vodu i da smo očito Bogu nešto skrivili kada su ove godine tolike nedaće zadesile Zagreb. No, šalim na stranu, oni najavljaju moguće ustavne tužbe protiv Hrvatskih voda, optužujući ih da su gradu otuđile 450 milijuna kuna, jer naravno u cijelom tom metežu vidjeli smo i to loptanje s jedne strane vodoopskrbe, znači Zagrebačkog vodovoda i Hrvatskih voda. Dakle, činjenica je da ovim područjem uz rijeku Savu upravljaju Hrvatske vode i sa tim grad zapravo nema ništa, odnosno nema nadležnost nad tim područjem. To je ogromno područje koje uglavnom Hrvatske vode brinu vezano uz moguće poplave. U ovom slučaju smo imali priliku vidjeti na Trnju kako je došlo do te situacije gdje su građani spašavali svoje naselje time da što su provalili u jedan objekt i zapravo otvorili mogućnost da se vode odliju direktno u Savu, a ne da idu na pročistač gdje je očito bilo premalo kapaciteta kako bi sva ta voda mogla otjeći. Ono što nam se dešava u Zagrebu ove godine je zapravo odraz jednog lošeg upravljanja gradom. Kada se dogode ovakve elementarne nepogode koje ne možemo, nažalost, čak niti predvidjeti, kao što su potrese, evo i poplava u toj količini, onda isplivaju, da tako kažem, na vidjelo svi oni loši potezi. Jer podsjetit ću Zagrepčane i ostale da se Zagrebački holding prije 12 godina zadužio za 2 milijarde i 200 milijuna kuna plasmanom obveznica na londonskoj burzi, upravo kako bi se sanirali i kako bi se obnovila vodovodna i odvodna mreža. Mi imamo velike probleme sa vodovodom o kojima se trenutno recimo ne govori. Imamo velike gubitke.
S druge strane, što se odvodnje tiče, vidjeli smo sada na primjeru ove kiše prošli tjedan što se može dogoditi i što se dogodilo. Iako vodovod i odvodnja dobiva iz gradskog proračuna 17 milijuna kuna, evo ja još uvijek također čekam odgovor koji ću, nadam se, uskoro dobiti. Što su točno učinili na provjeri odvodnje ovih atmosferskih voda na području centra grada od potresa do danas, gdje je prošlo, i sami znate, više od 4 mjeseca? Uh-huh. Hoće li biti neke tužbe? To građane zapravo ne treba zanimati. Tko je odgovoran da održava? To građane ne treba brinuti da li je lokalna vlast ili nacionalna. Oni plaćaju prirez, oni plaćaju sve što daju gradu i žele očekivati da grad postupa kao dobar vlasnik prema svojoj imovini, da održava infrastrukturu, da ulaže u nju, no nažalost vidimo da u ovom slučaju sa Milanom Bandićom prioriteti su bili nešto drugi, a ne ono što se zapravo nalazi od infrastrukture ispod zemlje, s čime evo sada imamo velike probleme. Dobro, Bandić je obećao građanima pomoć, znamo da je produljen onaj rok u kojem građani mogu prijaviti štete od poplava, no što ko da je to prijave, na što oni uopće zapravo sada mogu računati? Javljali su se tu već ljudi jer postoje neke kritične točke u gradu gdje se redovito izljeva voda, pa manje više tim ljudima često poplavljuju stanovi. Neki od njih tvrde da zapravo nikad ništa nisu dobili od grada, da u principu sami rješavaju svoje probleme, sami obnavljaju. Pa to je problem evo i sa potresom. Što dulje vrijeme odmiče, onda ljudi kreću sami ulagati, sami sanirati štete koje bi im trebao zapravo pokriti grad ili država, ovisno o čemu se radi. Dakle, u ovom slučaju postoji nekoliko ulica na području sjevernog dijela grada koje poplavljaju prilikom svake kiše i građani s pravom, čak evo čuo sam, i dobivaju sudske presude gdje im grad mora platiti štetu ili za vozila, na primjer, koja su se zatekla u podvožnjaku, kao što je bilo primjera u ovom slučaju prošli tjedan, a također i prethodnih godina sa podvožnjakom u Škorpikovo na zapadnom dijelu grada. Dakle, grad, nažalost, nema se više sredstava na toj stavci u proračunu za elementarne nepogode, no nadam se da će ipak ovih otprilike 2-3 tisuće, koliko sam čuo, da bi moglo biti sveukupno prijava, na neki način biti obrađeno i da će se ljudima pružiti ipak financijska pomoć, jer se bojim da ćemo sve više i više biti izloženi, dakle, kao grad tužbama koje ćemo sigurno glatko izgubiti, jer će svatko moći dokazati da odvod i odvodnja ne funkcionira, da iako se izdvajaju sredstva građana, one nije u optimalnom stanju i stoga nam se dešavaju poplava kao što je bila prošli tjedan. Da, iduće godine lokalni su izbori. Je li ovo po vašem mišljenju zadnji mandat Milana Bandića? Ja sam uvjeren u to. Ovo sada situacija, nažalost, evo, i kroz ove elementarne nepogode dokazuje upravo to loše upravljanje gradom. Nadam se da će građani stvarno prepoznati opcije koje će im ponuditi rješenja za gradske probleme, kojim će im ponuditi timove koji će biti sposobni odgovorno upravljati njihovom imovinom, odgovorno upravljati gradom prema prioritetima koji se očekuju od jednog, dakle, glavnog grada, od jednog grada unutar Srednje Europe koji, nažalost, nazaduje u odnosu na sve slične gradove na tom području. Dobro, ali vidimo da sad već ljevica traži nekakvog svog kandidata za izbore, za gradonačelničku funkciju. Što vi mislite, treba li se zapravo ta ljevica okupiti oko jednog kandidata i je li to Tomislav Tomašević? Vidjet ćemo još kako će sve stvari funkcionirati. Tomislav Tomašević i platforma Možemo su imali vrlo dobar ili čak iznenađujuće dobar rezultat na području centra grada u prvoj izbornoj jedinici. Svakako su sada platforma na koju se može računati, kao čak može i predvoditi oporbu, a ukoliko će biti, dakle, odgovorni i zreli iskoristiti priliku koju su dobili. S druge strane, sama taktika će ovisiti o tome na koji način će se postaviti HDZ, jer vidimo u ovom slučaju HDZ diktira tempo. HDZ više ne mora ovisiti o Milanu Bandiću, jer nema žetončića u Saboru koje je on kontrolirao i sada su se karte definitivno promiješale. Još je prerano govoriti o samim kandidatima.
Vjerujem da će negdje na jesen, pred zimu i kako smo i sami razgovarali unutar skupštinske oporbe, pojaviti se trenutak kada ćemo napraviti jednu kvalitetnu analizu, kada ćemo napraviti istraživanja i u skladu sa tim sjesti za stol i vidjeti što je najbolje kako bi se ne samo smijenio gradonačelnik Bandić, već kako bi došla u priliku jedan tim ljudi koji može odgovorno i drugačije upravljati sa gradom Zagrebom. To će vjerojatno biti odgovor i na moguću kandidaturu nekog od HDZ-ovaca koji su do sada u ovakvim slučajevima ipak išli sa nekim alibi kandidatima kako bi Milan Bandić pobjedio, a u ovom trenutku ipak imaju jednu drugačiju situaciju gdje oni mogu postati zapravo većinski partner na toj desnoj sceni. Dobro, samo kratko, imate li vi ambicije ući u utrku za gradonačelnika? Ja sam svoje ambicije već iskazao, imam ih. Smatram se spremnim. Protekle 3 godine sam proveo kako bi proučio definitivno i detaljno iznutra kako funkcionira grad, kako funkcioniraju gradske tvrtke. U završnoj sam fazi suradnje sa jednom platformom nezavisnih i stručnjaka koja će se uskoro predstaviti. Vidjet ćemo na koji način će ljudi prihvatiti one ideje koje ćemo mi predstaviti, a u skladu sa tim i sam ću donijeti odluku o mogućoj kandidaturi. Gospodine Petek, hvala vam na današnjem gostovanju. Mi ćemo naravno i dalje pratiti što se događa sa zakonom, odnosno kada je riječ o obnovi Zagreba, što je jedna od velikih tema, jedan od najkompleksnijih zakona. Naravno, pratit ćemo i mogući rasplet što se tiče oporbe, tko će zapravo ući u tu utrku za nasljednika Milana Bandića. Vama hvala za danas. Hvala lijepo i vama.